izložba crteža i grafika karlovačkog slikarstva 20. stoljeća iz zbirke Karlovčanina Željka Mavretića prvi put nudi na uvid jedno nasljeđe koje će sada moći prosuđivati karlovačka kulturna javnost. Točnije, slikari čiji su grafike i crteži izloženi poznata su imena svijeta likovne umjetnosti, dok njihovi uradci izloženi u salonu Ljudevita Šestića u Karlovačkoj gradskoj knjižnici i nisu bile izložene sudu javnosti. Zato ova izložba grafika i crteža može dati i nove spoznaje o kulturnim vrijednostima s kojima se raspolaže u Karlovcu. S piscem i kolekcionarom Željkom Mavretićem nakon otvaranja izložbe 1. prosinca ljeta gospodnjeg 2013. razgovarali smo i o kulturnoj klimi u gradu Karlovcu i o ovoj izložbi. Karlovčanin Željko Mavretić. Jedna konstanta bila je, evo da kažemo, pisac, pjesnik karlovački, pa evo sada i u slikarstvu, kolekcionarstvu. Gospodine Mavretić, pa malo nam se predstavite ovaj prvi dio pitanja o tome. Vi ste bili predsjednik Karlovačkog književnog kruga, napisali ste nekoliko knjiga, pjesama i drugih karlovačkih pripovijesti. Malo nam opišite i uvedite nas u to. To ima nekakve veze i sa slikarstvom, jer i ovi karlovački slikari čije su slike izložene, imaju veze zapravo s onim o čemu ste vi pisali. Da, općenito kultura i umjetnost je nešto što me počelo okupirati još u ranoj mladosti. Svoje prve tekstove sam počeo objavljivati, sada već ima 34 godine. Kao vrlo, vrlo mlad učenik, zarobila me ta ljubav prema pisanju, prema književnosti i prema umjetnosti općenito. I ne samo u smislu da sam konzument toga što me zanimalo, toga što sam volio, nego sam želio i htio i sam dati jedan doprinos tom umjetničkom i kulturnom životu grada Karlovca, gdje cijeli život ovoga zapravo živim. Sve je počelo, kao što sam rekao, vrlo davno, ali i vrlo ozbiljno. Bilo je to tako ozbiljno da sam već kao mladić od 21 ili 22 godine već imao svoju zbirku pjesama, a kasnije su onda uslijedile mnoge knjige, bila je to uglavnom beletristika, dakle lijepa književnost, a posebno poezija, mada je bilo i književne kritike, likovne kritike, publicistike i tako dalje. Je li se možda možete sjetiti koje pjesmice? Znam da je nešto bilo Lopta se vrti, tako nešto u vašoj prvoj zbirci ili jednoj od prvih. Da, to je bila moja prva zbirka pjesama o djeci i za djecu. Lopti se vrti u glavi i zanimljivo je da je tamo početkom 80. godina profesor Ratko Pogačić, poznati glazbenik karlovački, oformio dječji pjevački zbor Cicibani. Nas dvojica smo nekako kliknuli na prve godine, na nekim prvim probama toga dječjeg zbora i tu smo godinama stvorili jedan lijepi opus pjesama za djecu i o djeci, što ja uvijek volim reći, jer o djeci zato što su djeca publika koja ne može pogriješiti u svojoj procjeni. Djeci ne možete slagati ništa, oni će vas odmah prozreti i odmah će znati da to nije to. A samim tim su zato djeca i vrlo zahtjevna i teška publika, rekao bih. I prema onom što se ja sjećam i poslije, ta knjiga imala dobru prođu, odnosno ta zbirka pjesama, i to je bilo dosta i popularno. Bila je dosta popularna, da, na tim mojim tekstovima su odrasle generacije i generacije
djece ovdje u Karlovcu i ne samo u Karlovcu nego i šire. A neobično mi je drago da kad dobijem informaciju da zapravo i dan danas neke tete u vrtićima uče djecu te neke moje stihove, moje pjesmice, što znači da su eto preživjele i opstale već i više od 30 godina. Ali tema ovog razgovora bi trebala biti izložba. Kako je ime ovoj izložbi? Koji naslov nosi? Izložba nema neki poseban naslov, dakle izložba je Zbirka Mavretić, Karlovačko slikarstvo 20. stoljeća, grafike i crteži. Dakle, riječ je o izboru grafika i crteža koji su sastavni dio zbirke umjetnina u vlasništvu obitelji Mavretić, ali moram naglasiti da se zapravo radi samo o materijalnom vlasništvu, privatnom dakle, a nešto što je mnogo značajnije, što je mnogo vrednije, što je mnogo veće, ta zbirka sasvim sigurno pripada kulturološki gradu Karlovcu i širem karlovačkom području, jer skuplja upravo one umjetnike koji su tijekom 20. stoljeća u Karlovcu i njegovoj široj okolici zapravo formirali kulturu ovoga grada i ovih ljudi. Sigurno da ste imali jedan plemeniti poriv i razlog da i sakupljate, a naravno da napravite tu izložbu, jer moje sljedeće pitanje možda će biti ipak malo u jednom smislu zajedljivo, no što vas je ponukalo, odnosno kako je dolazilo jednostavno do tog sakupljanja, recimo kako ste se odlučili da idem ja sakupljati karlovačke slikare, jer ovdje je bilo dolazilo i drugih slikara i poznati i skupljih i tako dalje. Pa dakle, ja sam se, za mene je kolekcionarstvo, ja sam to i napisao u ovom katalogu, za mene je kolekcionarstvo prije svega infekcija sa dugotrajnom inkubacijom i razvojem bolesti od koje zapravo se nikad više poslije ne možete izliječiti. Što se tiče kolekcionarstva, što se tiče sakupljanja umjetnina, umjetničkih slika, ja sam bio zaražen prije 30 godina u Ozlju na tadašnjoj koloniji Slave Raška i Slavino proljeće, gdje su dolazili brojni slikari, jasno iz Karlovca, ali iz šire naše regije ovoga godinama, i jednostavno druženje s njima, tu sam počeo voliti likovnu umjetnost i tu mi je bilo stalo do svega toga što oni rade. Znajući da će s godinama mnogo toga zapravo nestati, biti uništeno, a nažalost imamo evo to iskustvo i sa Domovinskim ratom gdje su mnoge umjetnine stradale, ja sam na neki način eto htio ovoga barem jedan dio te karlovačke kulturne povijesti spasiti i zaštititi. Način na koji su umjetnine ovih 30 godina dolazile u zbirku je, pa prvenstveno mogu reći, putem donacija samih umjetnika, budući da sam s njima družio se i surađivao svih ovih 30 godina, pisao predgovore za kataloge, za izložbe i tako dalje. Jedan dobar dio je ušao u zbirku putem razmjena, kao što to mnogi sakupljači rade, ne samo umjetnina, nego ako hoćete i sličica životinskog carstva. Jel? Dakle, raznim zamjenama sa svima onima koji se ne samo u Karlovcu i karlovačkom području, nego u cijeloj Hrvatskoj bave kolekcionarstvom. Naravno, jedan dio slika je koliko je to bilo u mogućnosti, a ako imate takvu bolest kao što je kolekcionarstvo, onda će se uvijek naći i neka sredstva da se nešto eventualno i otkupi, jasno, ako je to moguće, ako se steknu uvjeti za to. A ono što sam rekao da ću malo zajedljiv biti, dajte mi recite, Karlovac ne da ima samo znamenite slikare, ima znamenite književnike koji su obilježili i hrvatsku književnost i tako dalje. Vi ste premladi, pa znači vi čekate u redu za to. Dajte mi recite, kada ste zadnji put čuli da su u Karlovcu održani, recimo,
Mihalićevi dani, Korenovi dani. Kada ste vi čuli nešto kao u Varaždinu, gdje se održavaju dani ovoga, dani onoga, njihov svaki tamo lokalni pevec ima svoje. Zašto? Što se to u Karlovcu događa? Pa, apsolutno slažem se sa konstatacijom i sa tim što vi želite reći. I ja sam mišljenja da je karlovački kulturni trenutak vrlo slabašan. Pa eto, možda i ova izložba ide ka tome da se on na neki način poboljša i popravi. Mi imamo u Karlovcu mnoge udruge, tu prednjače udruge u kojima su aktivni mladi građani ovoga grada. I ja apeliram na njih da pokušaju raditi neke projekte koji će dobaciti dalje od Kupskog mosta. Jel? Znači, idemo na nešto da Karlovac prezentiramo kao grad kulture u smislu tome, jer mi svakako imamo što pokazati i imamo što reći. U Karlovcu djeluje i književni krug Karlovac, čiji sam ja suosnivač prije 15 godina i više. I mi se trudimo evo da nagradom Zlatko Tomičić, koja ide već 15. godinu za redom, da nekako istaknemo taj Karlovac. Ali vi ste beskućnici. Da, mi jesmo beskućnici, mi nemamo prostor, pa iz jednog razloga zato što jednostavno nemamo dovoljno sredstava da bi plaćali neki gradski prostor, da bi plaćali režije, jer umjetničke udruge vam ne mogu biti lovačke udruge u kojoj možete imati 200-500 članova. Puta članarina. Vi u likovnim udrugama, u književnim udrugama jednog grada možete imati 20-ak, 30-ak, ne znam, maksimalno, ne znam, 40-ak ljudi koji se bave jednim vidom, jednom granom umjetnosti, jel? A oni sami putem svoje članarine, ne znam koliko su agilni, jel? U današnje vrijeme ne mogu stizati te materijalne troškove koje bi zapravo morali. Ja se nadam da će se i to na neki način popraviti i da će i književni krug eto moći dobiti neke svoje adekvatne prostorije u kojima bi te prostorije ne bi zapravo bile samo da se tamo kupljaju članovi, tamo bi se mogle održavati i književne večeri i razne kulturne manifestacije i suradnja sa drugim sličnim udrugama. Htio bih se još vratiti malo samo velikim i ozbiljnim projektima u kulturi mi možemo poboljšati i vratiti neku kulturnu sliku grada Karlovca. Neka me se krivo ne shvati, ali u nekim prijašnjim vremenima, kad ste vi čuli za književnu večer, evo, mislim, da ne bude samo hvala, prije ne znam, nekog tjedan, dva smo Luka Mavretić i ja imali književnu večer ovdje u Karlovcu, u Ilirskoj dvorani. Ja prije toga nisam još dugo čuo za nekakve takve slične književne večere. Mislim da bi to bilo dobro da se na neki način vrati u ovaj grad. I sam sam poticao i sam sam pobornik da Mihalići trebaju dobiti na neki način zahvalu kroz neke njihove dane, kroz jednu kulturnu manifestaciju koja bi nosila ili dani Mihalića ili u tom smislu ali u svakom slučaju mislim da bi se na tome trebalo poraditi. Ali jasno, ništa to neće ići bez jedne šire fronte koja bi to pokrenula. To ne može biti jedan čovjek. Za dobrobit te ideje moraju biti za i gradonačelnik i svi ljudi koji rade u gradskom poglavarstvu, u društvenim djelatnostima i tako dalje. Onda tek možemo o tome ozbiljnije malo prionuti i ozbiljnije razgovarati i učiniti nešto. Vratit ćemo se na slike, međutim započeli smo ipak jednu, ja bih rekao pomalo i bolnu temu, ali kao da nema u Karlovcu ljudi koje bi motiviralo nešto naše karlovačko, nešto što bi nas isticalo i što bi nas povuklo prema nekakvom, ajde da kažemo, hrvatskom prosjeku.
meni je zamjerio ravnatelj gradskog kazališta kad sam rekao da pored toliko kinodvorana u jednoj emisiji da imamo kino, da je kazalište pretvoreno u kinodvoranu. Dakle, gdje bi trebalo tu početi, jel možda okupiti nekog drugog, jeli na gradske činovnike o kulturi ne možemo, u kulturi ne možemo utjecati, sada je donesena i strategija na koju sam evo već čuo ljudi koji se bave s tim dosta onako primjedbi, sad ja ne bih htio biti to, ne, i ova nije emisija zapravo namijenjena kritici, ali ipak moramo reći da moramo negdje početi. Da, apsolutno, prije svega kazalište nikada ne može, niti nikada neće biti kino, to su dva sasvim različita medija i meni se to nikako nije dopalo. Druga stvar, i ja sam čak po medijima ponešto i pratio o toj jednoj akciji donošenja strategije kulturnog razvoja ovoga grada. Ne bih htio biti konkretan, ali moram, i neka mi kolege oproste što ću spomenuti njihova imena, ali mislim da se slažu s time. Ne znam da li je primjerice Daniel Butala rekao nešto o razvoju kulture u Karlovcu. Da li je neko pitao možda Viktora Vidovića šta on misli o tome. Govorimo o svojim prijateljima, nadam se da mi neće zamjeriti. Ali Karlovac sasvim sigurno ima ljude u kulturi koji o tome znaju i mogu nešto govoriti i predložiti. Evo, meni je žao da je to otišlo. Ja neću reći da kakva je ta strategija, to će se pokazati s vremenom. Možda će biti dobra, ja ne možemo govoriti nešto što će biti, ali u svakom slučaju... Ona je izrađena. Da, ona je gotova takav kakav je, ali u svakom slučaju mislim da bi u ovim konkretnim imenima, ne samo ovu dvojicu koju sam izrekao, nego čitav niz ljudi koji se ozbiljno bave u kulturi, i na kraju krajeva mi imamo i ljude koji žive od kulture u kulturnim, profesionalnim karlovačkim kulturnim ustanovama, jel? Koji o tome mogu govoriti i koji o tome puno toga znaju. Mislim da bi uz tu jedan širi obim da bi i rezultati i te osnove kulture mogli biti bolji, razvoja kulturoga u Karlovcu mogli biti bolji. Da, idemo prema onome što je ipak u fokusu ovoga razgovora. To su slikari čije slike ste vi izložili na ovoj izložbi. Dajte nam ih malo, evo ga, od jednog do drugog. Ja sam ih poznavao, nažalost, oni su svi pokojnici, ja sam ih poznavao zapravo većinu ili sve, uh-huh. Odnosno i neki su i živi ovdje, koji su na izložbi i tako dalje. Osim kada je za neku obljetnicu, ne znam točno koju, za pranju korena, zvali smo ga Tičo i mnogi smo s njim, ono, kako se uh-huh. ljudovali. Ovoga. Isto, bila je ona jedna izložba i više poslije zapravo više nema ni spomena o njemu. Ili tu i tamo možda se neko nostalgičar sjeti, evo. Pa da, ima puno takvih slikara. Osobno sam i prije nekoliko godina potaknuo jednu izložbu, jedan omaž zapravo karlovačkom slikaru Dariju Plazibatu, kojega isto ne smijemo zaboraviti. Ali daleko bi nas priča odvela kad bi išli sada poimence govoriti. Što se tiče ove izložbe i što se tiče zbirke, ja mogu samo reći da su zastupljeni oni slikari koji su postali karlovački ne samo rođenjem i ne samo životom ovdje u Karlovcu. Dakle, u zbirku ulaze i oni koji su povremeno dolazili ovdje i oni koji su pogotovo stavili dublji trag. Jel? Zbirka je vezana za 20. stoljeće i svi radovi koje zbirka sadrži su nastali između 1901. godine i 2000. godine, dakle prve i zadnje godine 20. stoljeća. Mnogi slikari hrvatski poznati, eminentni, su postali karlovački samim činjenicom da su stanovali, živjeli u Karlovcu i da su radili kao profesori na karlovačkim školama. Mnogi slikari koji su služili vojni rok ovdje u Karlovcu. S time da moram reći da se ne radi isključivo samo
nacionalno hrvatskim slikarima. U zbirku zanimaju slikari i drugih nacionalnosti koji su boravili ovdje, koji su imali značajne izložbe i tako dalje. Jel? Pa i na ovoj izložbi na kraju krajeva evo jedna slikarica iz Makedonije koja je vrlo često boravila ovdje, imala izložbe, provodila dosta vremena u Karlovcu, Karlovačkoj okolici, Simonida Kitanovski Filipova, tako da širimo znači zbirku ovoga i na tu jednu medijsku širinu. Evo pa još nekoliko riječi o ostalima sudionicima, slikarima koji čije su slike ovdje. Pa da, ovdje su sasvim sigurno zastupljeni slikari koji su značajni za drugu polovicu 20. stoljeća. To će Karlovčani znati da su to i Koren i Butala i Krupa i Petrović. Evo ovaj Potonji Krupa, recimo on je nekako tu i tamo se govori, ima on svog nasljednika koji je vrlo živahan i tako dalje, Predija, ali recimo njegovi akvareli, ispričavam se, njegovi akvareli, dakle oni su, kažu da su bili ono vrhunac i tako dalje. Nema ga u javnosti, kako bi rekli. Da, nema ga u javnosti zato što, kažem, Karlovac nema jedan plan, jedan kulturni plan u sklopu kojega bi se upravo te umjetničke veličine koje su proistekle iz ovoga grada na neki način isponova uvijek revalorizirale i na neki način ukazivalo na njihovu vrijednost. Neki gradovi to imaju. Ja se nadam da ćemo i tu možda sa nekim idejama ovoga doći. Na kraju krajeva, ako govorimo o Alfredu Krupi, on zapravo nema niti jednu ozbiljniju monografiju koju mislim da u svakom slučaju zaslužuje. Ali kažem, nije to samo on. Sva sreća da ima nasljednika u svom unuku Alfredu Frediju Krupi, ovoga, pa evo na taj način se barem malo o tome zna i malo prenosi mlađim generacijama. I nešto što je važno, što ne bih htio da zaboravimo ovom prigodom, a to je publika, kulturna publika u gradu Karlovcu i likovna publika. Ona postoji. Moramo znati da u odgoju i obrazovanju mladih mi na taj način odgajamo kulturnu publiku. Ne preko interneta ili ne preko televizije ili serija ili filmova i tako dalje, preko tih nekih mas medija. Od obiteljskog doma, od škole, ja bih konkretno strašno volio da se najavi jedan razred, sedmi, osmi ili bilo koje škole, da dođu pogledati ovu izložbu ovdje slika, da vide jedan presjek likovne kulture grada Karlovca u kojem oni žive, da nešto o tome znaju. Nikad se ne zna tko će od njih možda biti zaražen kao ja, pa možda ili nastaviti ili sam ovoga na neki način doprinijeti tom povratku kulturnog duha grada Karlovca koji je u svakom slučaju postoji, samo ga treba malo još probuditi i potaknuti iz sna. Ovdje vidimo i slike gospodina Vidovića. On se bio dosta, kako bi rekao, povukao, nije ga bilo toliko u javnosti i tako dalje. Da. Kako je on došao u vašu zbirku? Ovako, umjetnici su vrlo čudni, da. Ima ih koji po desetak godina ništa ne naprave, pa onda naprave velika djela. Ova zbirka, a to nisu moje riječi, nego riječi profesora Nikole Albaneža, koji je zapravo autoritet za likovnu umjetnost u Hrvatskoj općenito, a onda i u Karlovcu, jer je ovdje u našem muzeju radio 7-8 godina. On kaže da ova izložba ima i jednu edukativnu notu u tom smislu da ukažemo na neke umjetnike koje treba dodatno otkriti, dodatno revalorizirati. U svakom slučaju, ime Branka Vidovića kao umjetnika je jedno od tih.
ne samo da je zastupljen u nacionalnoj likovnoj enciklopediji, nego ono što je radio do sada i što se nadam da opet radi i da će raditi, izlazi iz jednoga konteksta, neka me svi amateri ovoga grada krivo ne shvate, amaterskog slikarstva. Na ovoj izložbi postoji nekoliko predstavnika amaterskog slikarstva grada Karlovca. Ima još jedno, malo ipak retro moramo ići. Ja sam sasvim slučajno, tamo su jedna udruga cure neke, nekako postavili u jednoj sobici nekakvu izložbicu u Rečici i onda gledam slikar Benković. A Benković je ipak veliko hrvatsko ime. Međutim, recite mi, jeste vi možda čuli da se taj Benković ili taj takav pojavio negdje u karlovačkim nekakvim, ne monografijama, negdje je barem negdje zabilježen, a on je naš karlovački. I sad još što je zanimljivije, o njemu možete u gradu Samoboru, u Samoborskoj knjižnici i muzeju doznati jako puno, u Karlovcu ne možete. Da, rečički slikar Ivan Benković. Nije on rečički, on nije rečičak. Dobro, on je rođen ovoga, tamo negdje krajem 19. stoljeća, jel? Veliki hrvatski slikar, značajan, sa vrlo malim opusom. Evo, ovim nekakvim kolekcionarskim i galerijskim krugovima prije par godina se našla na aukciji jedno njegovo ulje. Ja imam saznanja da i u gradu Karlovcu ima nekoliko slika Ivana Benkovića. Isto, slikar koji je značajan u povijesti umjetnosti, likovne umjetnosti Hrvatske, a o njemu u Karlovcu, i oni čak koji bi možda trebali znati, ne znaju dovoljno. Bez obzira što on je vrlo rano umro, vrlo rano je otišao u Sjedinjene Američke Države, znači on je jedan mali dio svog života provodio ovdje, ali je to bio vrlo, vrlo značajan dio za povijest likovne umjetnosti ovoga grada i ovog našeg općenito šireg područja. Slažem se s tim da je i Benković ime kojega treba ponovno, da tako kažem, otkriti, nemamo ga šta otkrivati, on je značajan hrvatski slikar. Ali ga predstaviti mlađim. Ali s njegovo djelo, mlade upoznati s njegovim djelom, jer njegovo djelo jednim velikim djelom pripada i ovom kulturnom nasljeđu ovoga grada i njegove okolice. I ono što ja volim, te naše rijeke, pa onda o njima radim, pričam i tako dalje, i vi pišete, postojala je jedna ekspedicija, doduše prije Drugog svjetskog rata, od Karlovca do Siska, i njezini su članovi bili među ostalim i slikari akademski ovakvi i onakvi. Mm-hmm. Pa onda, da tu negdje pred kraj emisije kažemo nekoliko riječi, na tim slikarskim platnima u kojoj mjeri su naše rijeke, koje su i opjevane i koje su i prekrasne i tako dalje, su prisutne. Ima tu i tamo, ali to nije, ne znam kako, to nije isto kao što nisu inspiracija za mlade ili za druge umjetnici karlovački, ali ni te rijeke nisu njima nekakve muze. Ili ja možda nisam u pravu? Prije svega, u pravu ste da su karlovačke rijeke neizmjerno nadahnuće i inspiracija karlovačkim likovnjacima, to je bez daljnjega. A upravo ta voda, ja to ne mogu otkriti zašto, slikari su mi govorili, akvarel te vodene tehnike likovne, da upravo fenomenalno podnose vodu kao motiv. Jel? Mnoge su slikane, mnoga su velika djela karlovačkog slikarstva vrijedna nastala upravo na obalama, u itinereru, na obalama karlovačkih rijeka. I na ovoj izložbi imamo nekoliko vizura karlovačkih rijeka. A sad, koliko su one mladima općenito ili možda mladim umjetnicima pogodne i podobne za nekakvu umjetničku obradu, ja to ne znam, ali u svakom slučaju na taj način bi se možda trebali ipak malo više vratiti prirodi, ne u onom ekološkom smislu samo, nego evo i u umjetničkom i općenito u stvaralačkom smislu, da se vratimo prirodi, a pogotovo u onim sredinama kao što je Karlovac, koja obiluje upravo tim biserima. Dolazili su u Karlovac mnogi akvarelisti,
iz cijele regije susjednih zemalja, ali onda su otkrili da kad sam ih znao odvesti na Kupu, pa onda na Dobru, pa na Mrežnicu, ili na Koranu, ili šta ja znam, ili potok Kupčina, ili bilo koju vodu, onda su shvatili da svaka rijeka ima svoju boju. I onda su zaista, kad su na kraju kolonije izložili svoje slike sa Kupe, sa Korane, sa Dobre, onda si stvarno vidio da je uvijek drugi taj paleta boja u vodi pojedine rijeke. Vratimo se sada u ovoj vašoj izložbi i zapravo vašim planovima za budućnost. Ili možda da se razmisli o tome da osim naše galerije, tu koja je recentna bi se reklo, ali da možda imamo i nešto kao što je recimo u Sisku galerija, Štriglu, pa ne znam, ti manji gradovi, odnosno Sisak nije manji od Karlovca, možda je samo sad siromašniji. Gdje se ovako kad dođe netko pa idemo otpeljati nekoga u neku galeriju, negdje da to nešto pogledaju, takvoga karlovačkoga. Vidite, da, ispričavam se ako sam prekinuo. Vidite, upravo Sisak je pokazao primjer kako se može ponovo otkriti jedan veliki umjetnik. Slavo Štrigl je veliki akvarelista, veliki likovni umjetnik koji je dobar dio života proveo u Sisku. Taj grad mu se, otvarajući galeriju Štrigl, zapravo na neki način sasvim ozbiljno odužio. Ne znam zašto mi ne bismo neki gradski prostor ovoga isto tako namijenili ponekim, barem imenom, nekim karlovačkim umjetnicima, da i na taj način im zahvalimo na sve ono što su tijekom svog stvaranja, što su doprinijeli zapravo na razvoju kulture i općenito umjetnosti i kulturnog duha. Naime, mi imamo galeriju Ljudevita Šestića, ali to je galerija koju izlažu svi drugi. Dakle. Da, mi imamo, dakle, imamo galeriju Vjekoslav Karas, koja je neminovno galerija i to vrlo, vrlo ozbiljna, relevantna. Imamo likovni salon, to dakle manji jedan galerijski prostor u gradskoj knjižnici, evo gdje je ova sad izložba, likovni salon Ljudevit Šestić ovoga, ali mislim da to za sve one umjetnike koji su prošli kroz Karlovac nije dovoljna prezentacija. I evo, na kraju, kakav je dalji plan vaše zbirke? Da, dalji plan zbirke je zapravo, ja imam ideju da bi se ona osim u Karlovcu prikazala i u još nekim gradovima Karlovačke županije, jer ja kad kažem karlovačko slikarstvo, onda mislim ovoga i na Dugoreško, i na Ozaljsko, i na Ogulinsko i tako dalje, znači mislim na šire karlovačko područje, gotovo cijelu sadašnju teritoriju, sadašnje županije, regije, i želja je da ne zašto samo Karlovčani, da možda to mogu vidjeti i Ozaljčani, i Dugorešani, i svi drugi u nekim drugim mjestima i gradovima ovog našeg područja. Evo i za kraj jedna vaša ovako poruka. Idite ljudi na izložbe, gledajte slikare, vidite što rade. To nije masovna pojava. Ja inače mislim da sve ono što je u našem društvu masovna pojava nije dobro ili barem na dobro ne izađe. Jel? Ako hoćete od samog sporta pojedinih i drugih nekakvih ovoga djelatnosti ljudskih. Ali bih u svakom slučaju ohrabrio sve one ljubitelje, ne samo likovne umjetnosti, nego umjetnosti općenito, i pisane riječi, i dramske umjetnosti itd. da uvijek nastoje buditi u sebi taj duh, da nam se pridruže na svim tim kulturnim priredbama. To ih može samo oplemeniti, u svakom slučaju. Umjetnost će samo oplemeniti čovjeka i naučit će ga samo nečemu dobrome, a ni u kom slučaju ništa, nikako zlo, niti nešto krivo neće čovjek upiti ako bude sudionikom neke bilo koje kulturne priredbe.
privatna zbirka Željka Mavretića ima i niz drugih djela osim ovih izloženih, pa se može očekivati još jedno otkrivanje umjetničkih djela koja nisu bila dostupna oku javnosti i njezinoj prosudbi.